Napustio nas je skladatelj i dirigent Pavle Dešpalj. Kolumbinas predstavila svoj Christmas medley. Parni Valjak najavljuje koncertnu turneju po Hrvatskoj. Ove nedjelje Dalibor Petko priprema nas za božićno slavlje. Veliki regionalni duet pop zvijezda Franka i Sara Jo predstavile novi singl On. Napustio nas je skladatelj i dirigent Pavle Dešpalj. Višestruki dobitnik glazbene nagrade Porin kroz karijeru ravnao je Simfonijskim orkestrom Radiotelevizije Zagreb, Komornim orkestrom Radiotelevizije Zagreb te Zagrebačkom filharmonijom. Pamtimo ga i kao potpredsjednika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, profesora na Zagrebačkoj muzičkoj akademiji, osnivača Zadarske glazbene večeri u Svetom Donatu, ravnatelja Dubrovačkih ljetnih igara, gostujućeg dirigenta Hrvatskog narodnog kazališta i evropskih i svjetskih orkestara. Napustio nas je u 87. godini života. Kolumbinas su novi kreativni iskorak Irene Matas, autorica koja stoji iza interaktivne zagrebačke razglednice, odnosno predstave u pokretu Šetnja s Kolumbinama. Priča Kolumbina započela je ranije, a svoj Christmas medley predstavile su nakon dva nagrađivana kratka filma. Snimili smo dva nenarativna filmića o nama. Jedan je pod nazivom Šetnja s Kolumbinama, a drugi Advent s Kolumbinama. S tim da smo ovaj drugi snimali djelomično za vrijeme Adventa u Zagrebu, a djelomično za vrijeme Adventa u New Yorku, vjerovali ili ne. Jer je prethodni Šetnja s Kolumbinama bio finalist na jednom malom filmskom festivalu kratkog filma u New Yorku na Manhattanu u Off-Broadwayskom kazalištu Crane. Reakcije publike kao naših šetača su sjajne. Svaki put ih jako razigramo i surađuju s nama, ali nekako ne mogu da ne surađuju jer je predstava dosta interaktivna i odmah na početku ih pozovemo da se opuste i prihvate sve scene koje su predviđene da budu u suigri s njima. Kolumbine su se nakon interaktivnih predstava odlučile baciti u glazbene vode i to u blagdanskom duhu sa svojim Christmas medlijem. Za produkciju pjesme objavljene u nakladništvu diskografske kuće Croatia Records zaslužan je Mirko Šenkovski Geronimo, a mix i mastering potpisuje Sven Gleđa iz studija Panorama. Irena Matas autorica je stihova pjesme, dok se za glazbu i aranžman pobrinuo Teo Visintin. Medli je nastao kao odgovor na povijest ovoga malog projekta. Kolegica Teja i ja smo na ulicama praktički već četvrtu godinu, proživljavamo zajedno svašta. U ime toga što smo se proživljele, mi nazdravljamo u jednom trenutku u medliju. Prikazani su i kadrovi iz našeg prethodnog filmića Advent s Kolumbinama, u kojima se jasno vidi da smo prošli tako jednu veliku, veliku pustolovinu. Bilo mi je nekako prirodno i normalno da mi sada pokažemo novu vještinu, novi talent, novi način kreativnog izričaja. Teja je rekla može. Video spot za Kolumbinas Christmas medley snimljen je u režiji Marka Erlića, a za plesnu koreografiju pobrinula se Marija Mrđenović Minarik Misi. Od uvijek sam obožavala pjevati i baš me razveselilo kad je Irena rekla da snimamo pjesmu. A taj spot je snimljen u Krašogradu i samo taj mali dio od prošlog filma, od prošlog adventa je kao naše sjećanje zapravo gdje smo sve bile. Vidjele smo božićna drvca u New Yorku i u Zagrebu i onda kitimo naše božićne drvce i tak dalje. I to je samo kao dio gdje se prisjećamo gdje smo bile ranije. Nova glazbena priča Kolumbina očekuje nas na ljeto iduće godine. Uz ranije najavljeni nastup u Zagrebačkoj areni, legendarna rock grupa u 2022. godini održat će koncertnu turneju. U prvom dijelu turneje svirat će u 10 gradova, od Slavonije preko središnjeg dijela Hrvatske pa sve do Istre i Dalmacije. Među koncertnim postajama novo najavljene turneje naći će se i gradovi u kojima nisu nastupili više od 20 godina. Kad je sviranje u pitanju, meni je oči u oči. To je modus na koji smo mi radili od uvijek i jednostavno to mi je jedino prirodno kad ljudi sviraju zajedno u istom prostoru, u istom trenutku i komuniciraju.
S publikom će kroz glazbu komunicirati u sljedećim gradovima. 18. veljače nastupit će u Pazinu, 19. veljače u Delnicama, 4. ožujka u Osijeku, 5. ožujka u Slavonskom Brodu, 26. ožujka u Areni Zagreb, 1. travnja u Splitskoj Spaladium Areni, 2. travnja u Zadru, 22. lipnja u Supetru, 24. lipnja na Šibenskoj tvrđavi Svetog Mihovila, te 2. srpnja u Gospiću. Mi to stvarno volimo raditi. Mislim, mi smo na sceni zato jer volimo svirati. Nije da nam treba, nego jednostavno nas veseli, ispunjava. Znate, kad psa koji je naučen istrčavati neku kilometražu dnevnu, zatvorite i držite ga na lancu, mislim, samo čeka da krene. Tako je i s nama. Parni valjak je pušten s lanca, a ulaznice za navedene koncerte dostupne su putem sustava eventim.hr. Ove nedjelje Dalibor Petko u posebnoj epizodi svojeg šova priprema nas za božićno slavlje, te otkriva koje su pjesme nezaobilazne na našim blagdanskim playlistama. Ovo tjedno izdanje Dalibor Petko šova bit će posvećeno božićnim pjesmama i to onim novijeg datuma koje se upravo sviraju u radijskom eteru. Uz brojne goste dočekujemo Božić. Franka, Antonella Doko, Pravila igre, Ljubavnici, Grupa Latino, brojni su izvođači koji će nam ove nedjelje stići u naš najraspjevaniji dnevni boravak. Život je čudo, ma život je sjaj. Božićno izdanje Dalibor Petko Showa gledajte ove nedjelje od 15 sati samo na CMC-u. Franka i Sara Jo svoje uspjehe nižu na domaćem terenu, ali i u cijeloj regiji. Dvije pop zvijezde sada su predstavile duet pod nazivom On, a spremati su ga počele još u srpnju ove godine, kada je Sara Jo gostovala na Frankinom koncertu na CMC festivalu u Vodicama. Pjesmom predstavile su se kroz modern pop zvuk inspiriran španjolskim ritmom flamenka. Priča video spota u režiji Nemanje Novakovića i produkciji NN Media pripremana je više od 3 mjeseca, a snimana je u 2 dana u filmskom studiju i na lokacijama u Beogradu. Za snimanje u studiju filmski set građen je čak 1 dana, a sadržavao je 2 sobe u kojima se odvija priča pjesme On. Na produkciji pjesme radili su Luka Jovanović, Slobodan Veljković i Bojana Vunturišević, dok je prateće vokale snimila Darija Hodnik. Što su nam Franka i Sara Jo pripremile, ne propustite pogledati u nastavku. Slatko priča isti ko svi, zašto bi bio drugačiji? On je grijeh što ljubav mi ne nudi. Dođi, sjedni, budi moj gost, u sobi ovoj sad sruši most, da mu smijeh nas dvije pucamo u grudi. Naša blizina njega provocira, misli nas ne bira, ostavljen biva. Ti i ja, ti i ja, ti i ja, ti i ja i on. Ti i ja, ti i ja, ti i ja, bit će on. Potopim brod, podignem ton i kažem nek ide kuda god. Popi nešto, sad sve se zna, nek zemlja gori, nek pod nama sja. Pustim u ruku, 2 put u rupu upadat.